poštovani gledaoci, ministar odbrane Sifet Podžić i zamjenici ministra odbrane Bosne i Hercegovine Mijo Krešić i Mirko Okolić posjetili su tokom proteklih dana neke od komandi jedinica i kasarne oružanih snaga Bosne i Hercegovine, gdje su se upoznali sa funkcioniranjem i preduzetim mjerama u zaštiti od koronavirusa, kao i resursima sa kojima se raspolaže na lokacijama oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Bili smo i sa pripadnicima drugog helikopterskog skvadrona Brigade zračnih snaga i protivzračne odbrane oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji su nakon gašenja požara u Drvaru pomogli i gašenju velikog požara na području Tuzle. U emisiji govorimo i o 15. godišnjici osnivanja prvog pješadijskog gardijskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 28. godišnjici Hrvatskog vijeća odbrane. O najavljenim i drugim temama opširnije u nastavku 196. emisije TV serijala Naša snaga. U kasarnama oružanih snaga Bosne i Hercegovine preduzimaju se sve mjere u zaštiti od virusa korona. U to su se uvjerili i najviši zvaničnici Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, ministar Sifet Podžić i zamjenici ministra odbrane Mijo Krešić i Mirko Okolić, prilikom posjete komandama jedinica i kasarnama oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ja sam poprilično zadovoljan sa stanjem koje sam vidio i mislim da su komandanti preduzeli mjere. Nadamo se i borit ćemo se da spriječimo ulazak ove pošasti u kasarne što je moguće kasnije, a ako Bog da to ne bude nikako. U Brigadi taktičke podrške oružanih snaga Bosne i Hercegovine uz preduzete mjere na zaštiti od koronavirusa izvršavaju svakodnevno i svoje redovne zadatke. Brigada je na vrijeme poduzela sve neophodne aktivnosti, mjere, planove, prevashodno da zaštiti sama sebe, svoj personal. Naravno, personal ima i svoje obitelji, svoje znači, porodice, a na način šalinirana snaga smo održali borbenu gotovost brigade i spremni smo u odnosu na naše imajuće stanje i materijalno tehničko, kao i ljudske potencijale, znači da damo doprinos i na zadacima naših civilnog društva. Iste mjere zaštite preduzimaju se i u kasarni aerodrom Dubrave, gdje su pripadnici 5. pješadijske brigade oružanih snaga Bosne i Hercegovine uz svakodnevne zadatke pružili značajnu pomoć civilnim strukturama. Ono što je dobro evo, u ovom trenutku kad sam ovdje u posjetu, nemamo zabilježenih slučajeva na ovoj lokaciji koji su nositelji koronavirusa, što je dosta dobro. Zadovoljan sam s ovim što me zapovjedništvo informiralo. Ovdje se trenutno provodi aktivnost pripreme naše postrojbe koja treba biti upućena u mirovnu misiju Afganistan kao zamjenska jedinica našim pripadnicima koji se nalaze na misiji u Afganistanu. I jednostavno ovdje sam danas zatražio od zapovjednika, njegovih suradnika, da se poštuju mjere koje su naložene od strane Ministarstva obrane, od strane zajedničkog stožera, kako bismo bili spremni da pružimo suradnju civilnim strukturama, s obzirom da naša misija je i potpora civilnim strukturama u prirodnim i drugim nesrećama, ako za to bude potrebno. Znači, oružane snage, ja mislim da jesu i mogu biti spremne odgovoriti zahtjevu koji bude predstavljen pred oružane snage, i to su me danas ovdje u zapovjedništvu brigade i uvjerili. Mjere koje provodimo i koje su naređene striktno realizujemo onako kako se od nas očekuje da bi se zaštitili u ovoj sadašnjoj situaciji. Peta pješadijska brigada je u okviru tih posebnih aktivnosti vezanih za podršku civilnim strukturama vlasti kada je u pitanju borba protiv koronavirusa su učestvovali do sada u uspostavi šatorskih karantinskih naselja na graničnim prelazima
Karakaj, Rača, Brčko i Brod i mogu reći da smo zadatak realizovali onako kako je od nas se to i očekivalo i kako nam je naređeno i tu nekih posebnih poteškoća nije bilo. Mjere zaštite poduzete su i u Tromu Doboj, a nastavljaju se i svakodnevne važne aktivnosti na ovoj i drugim lokacijama Komande za logistiku Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Koronavirus je prisutan u Bosni i Hercegovini kao i širom svijeta i da vidimo kako naši pripadnici Ministarstva odbrane se nose sa tom nepogodom. Ja mislim da je to i prvenstveni sastanak, iako smo danas iskoristili ovaj dolazak ovdje i razgovarali na drugu temu koja je također jako bitna i tema koja se ne može preskakati ni u ovakvim uslovima, to je kontrola i ispitivanje nestabilne municije kako bi spriječili ono što je najgore, ne daj Bože, da dođe do samozapaljenja i do određenih vrsta materijalnih i ljudskih šteta. I tome smo posvetili pažnju, to moramo da radimo paralelno. U svakom slučaju vidjeli smo kako naši pripadnici oružanih snaga se u saradnji sa lokalnim zajednicama dogovaraju o svem onome što je jako bitno za jednu lokalnu zajednicu na kojoj se i mi nalazimo. Jedni druge uvažavamo i poštujemo pravila jednih i drugih. Mi ćemo danas poslati svim lokalnim zajednicama gdje mi imamo naše objekte da smo im spremni dati na raspolaganje naše oficire za saradnju sa civilnim strukturama. Mi sa određenim projektima koje smo započeli prije koronavirusa nastavljamo i u ovom periodu. Ja posebno moram naglasiti, znači, situaciju sa uništavanjem nestabilnog mimesa, odnosno municije i minsko-eksplozivnih sredstava. Nestabilna mimes, nestabilna raketa, nestabilna bomba, ona ne poznaje koronavirus i ona će eksplodirati ako dođe u određeni stadij. Iz tog razloga mi smo poduzeli sve mjere i aktivnosti da se i na ovoj lokaciji gdje se danas nalazimo radionica za održavanje mimesa u Doboju, nastavi se proces sa 50% personala na uništenju, odnosno delaboraciji nestabilnog mimesa, kako bismo u našem okruženju, našim skladištima municije, podigli nivo sigurnosti kako za naš personal, tako i za lokalnu zajednicu. Osim toga, mi smo nastavili i sa procesom obilježavanja malog i lakog naoružanja na tri lokacije, u Čapljini, u Banja Luci i na Dubravama. Oružane snage Bosne i Hercegovine će na zahtjev nadležnih institucija, ukoliko to bude potrebno i u skladu sa odlukom predsjedništva Bosne i Hercegovine, staviti na raspolaganje svoje kapacitete. Osim toga, ocjena je najviših zvaničnika Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine da je dosadašnji angažman na održavanju šatorskih punktova na graničnim prijelazima i upotreba materijalno-tehničkih sredstava bila veoma uspješna. Jubileji poput 15. godišnjice osnivanja prvog pješadijskog gardijskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 28. godišnjice Hrvatskog vijeća odbrane su prilika za podsjećanje prije svega na poginule pripadnike Hrvatskog vijeća odbrane i njihov doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine. Istovremeno, prilika je to i za sumiranje rezultata pređenog puta i planiranje budućih aktivnosti. Ja želim iskoristiti prigodu i podsjetiti sve nas na doprinos koji su dale jedinice postrojbe Hrvatskog vijeća obrane u uspostavi neovisne Bosne i Hercegovine. Želim iskazati poštivanje i pozvat, znači, sve nas da iskažemo poštivanje svim žrtvama. Veliki doprinos koji su dali pripadnici Hrvatskog vijeća obrane očuvanju i obrani Bosne i Hercegovine, njenog suvereniteta, njenog integriteta, svakako je nešto što je povijesno važno za Bosnu i Hercegovinu. Isto tako, u ovo teško vrijeme, znači, želim da svako, evo, u krugu obitelji, svome domu, se prisjeti poginulih branitelja Hrvatskog vijeća obrane i uključi ih u svoje molitve. Ono što također želim reći da Hrvatska komponenta Oružanim snagama je jedan od garanata postojanja i funkcioniranja Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. I na koncu želim čestitati svim pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, demobiliziranim braniteljima, obiteljima
poginulih, nestalih udrugama proisteklim iz Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane na doprinosu koji su dali i čestitati 28. obljetnicu Hrvatskog vijeća obrane i čestitati 15. obljetnicu 1. gardijskog puka. Svaka obljetnica je prilika da se prisjetimo. Baš kao što reče jedan engleski pjesnik imenom Matthew Arnold u 19. stoljeću, ponekad ne znaš pravu vrijednost nekog trenutka dok ne postane sjećanje. Mi se kroz ovu obljetnicu sjećamo teških ratnih vremena, sirena za uzbunu, granatiranja, raketiranja, razaranja, ranjavanja, prvih sprovoda. Sjećamo se naših poginulih prijatelja koji su dali svoje živote za nas i za slobodu i zato ih ne smijemo nikad zaboraviti niti prestati zahvaljivati njihovim obiteljima za patnju. Prva pješačka gardijska pukovnija je dio Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i u skladu sa članom 6 Zakona o službi Oružanih snaga Bosne i Hercegovine baštini identitet i vojno nasljeđe Hrvatskog vijeća obrane i općenito Hrvatskog naroda iz Domovinskog rata. Od njihovih aktivnosti iz prošle godine izdvojio bih da su zajedno sa udrugama proisteklim iz Domovinskog rata sudjelovali u 91. događaju povezanom za važne datume iz Domovinskog rata, da su u vojarni Stanislav Baja Kraljević, gdje je smješteno zapovjedništvo pukovnije, organizirali 8 puta dan otvorenih vrata za studente i učenike škola i da je to u biti jedna od sada i najvažnijih zadataka prve pješačke gardijske pukovnije, da uspostavi Muzej Hrvatskog vijeća obrane i isturene odjele od u vojarnama u Kiseljaku, Orašu i Livnu i istureni odjel u Pologu. U sve ovo što sam rekao, htio bih kazati da danas u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine još uvijek imamo jedan značajan broj dočasnika i časnika koji su bili pripadnici Hrvatskog vijeća obrane. Svi mi koristimo svoje znanje i iskustvo. Iskustvo koje smo stekli i kroz HVO i kroz Vojsku federacije, prije svega kroz obuku sa američkom tvrtkom MPRI, kada je po prvi put na ove prostore i došao NATO standard. Iskustvo koje smo stjecali kroz razne misije po svijetu od Iraka, Afganistana, Centralnoafričke republike, Malija, Konga itd. Znanja koje smo stekli kroz školovanja u Hrvatskoj, Americi, Britaniji i drugim europskim zemljama želimo ugraditi u jedinstvene oružane snage Bosne i Hercegovine samo s jednim ciljem. Da budu moderne, prosperitetne i da budu pokretač naše države prema NATO-u i Europi. I obzirom da zbog ove situacije sa koronavirusom nećemo imati ceremonijalnih aktivnosti, koristimo ovu prigodu da veteranima Hrvatskog vijeća obrane čestitam 28. obljetnicu i jednako tako pripadnicima 1. pješačke gardijske pukovnije 15. obljetnicu. Pripadnici 2. helikopterskog skvadrona Brigade zračnih snaga i protizračne odbrane Oružanih snaga Bosne i Hercegovine imali su u proteklih dana više intervencija koje su bile zahtjevne, ali uspješno izvedene. Jedna od njih bila i gašenje požara na području Drvara. Pored ovih aktivnosti oko davanja šatora na određene lokacije, u sprječavanju širenja koronavirusa, imamo i druge aktivnosti koje su tipa gašenja požara putem helikoptera na lokaciji opštine Drvar, gdje je u pitanju požar koji je u neposrednoj blizini izvorišta koje snabdjeva pitkom vodom grad Drvar, koji je već nekoliko dana u širenju i ušao je u zonu gdje je minirano područje i tako da su samim tim iscrpljene sve druge mogućnosti gašenja toga požara. Gašenje požara na području Drvara zahtijevalo je visok stepen obučenosti, osposobljenosti i koordinacije posade u izvršenju ovog zadatka. U cilju adekvatne procjene izvršili smo izviđanje terena koje je bilo obuhvaćeno požarom, te smo u direktnom kontaktu sa civilnim strukturama vlasti dogovorili način i pravac djelovanja gašenja požara. Koristeći protipožarno vedro Bambi Bucket 10-12 na višenamjenskom helikopteru UH-1H, te višesatnom radu na terenu, uspjeli smo da iskontrolišemo požar koji se kretao prema pravcu glavnog gradskog izvorišta pitke vode. Područje koje smo gasili je bilo veoma nepristupačno i zahtijevao je visoku koncentraciju i koordinaciju svih članova posade. Kao što moj kolega napomenuo, vezano za požar u Drvaru, prostor za djelovanje bio vrlo uzak jer je požar bio između dva brda ispunjen dimom. Obzirom na ovakvu konfiguraciju terena, prepreke i meteo uslove,
neophodno je visok stepen koncentracije i koordinacije posade, jer je riječ o letenju na malim visinama i malim brzinama. U sve to morate izbjegavati prepreke, biti precizni pri ispuštanju vode zbog boljeg efekta. Mogu reći da je gašenje požara jedan od najzahtjevnijih zadataka za posadu helikoptera. Iziskuje veliki stepen koncentracije i koordinacije, što dovodi do brzog zamaranja posade. Obzirom da smo tek prošle godine stekli uslove da koristimo UH-1H helikopter pri pomoći civilnim strukturama u gašenju požara, dosadašnja iskustva su vrlo pozitivna. Nabavkom opreme i obukom letačkog sastava za izvođenje operacija gašenje požara, drugi HS je podigao svoju spremnost na viši nivo. Helikopter UH-1H se još jednom pokazao kao odlično sredstvo za izvršavanje kako svih zadataka misije Brigade zračnih snaga i protuzračne odbrane, tako i za gašenje požara. Posada su obučene za gašenje požara, transport sredstava, prevoženje vatrogasaca te logističku podršku gasiteljima požara. Vrlo brzo se može reagovati na poziv i vrlo u kratkom roku stižemo na mjesto gdje je potrebna naša pomoć. Ovom helikopteru ne treba veliki prostor za siguran manevar, slijetanje i polijetanje. Također može kupiti vodu sa vrlo ograničenih vodenih površina, što nije slučaj kod većih letjelica. Druga uspješna intervencija posade drugog helikopterskog skvadrona bila je u izvlačenju i transportu nastradalog planinara sa planine Prenj. Helikopterske posade drugog skvadrona Brigade zračnih snaga i protizračne odbrane Oružanih snaga Bosne i Hercegovine redovno izvršavaju svoje zadatke uprkos pandemiji koronavirusa. Tako su helikopter UH-1H obavili transport i smjenu stručnog osoblja na radiorelejnom čvorištu na planini Čvrsnica, na samom vrhu Pločno, na 2228 metara nadmorske visine. Nakon uspješno obavljenog zadatka, posada iskoristila trenutak na heliodromu kasarne Rajlovac i uputila građanima Bosne i Hercegovine poruku na svim službenim jezicima i engleskom. Ostani kući. Poslije Drvara, pripadnici drugog helikopterskog skvadrona bili su angažirani na gašenju požara na području Tuzle. Čvrstice i Drvara, posada drugog helikopterskog skvadrona Brigade zračnih snaga, Oružanih snaga Bosne i Hercegovine danas na gašenju požara u gradu Tuzla, tačnije rejon Husino. Nakon dobivenog odobrenja za polijetanje, posada je jutros u ranim jutarnjim satima poletila iz Rajlovca, došli u Tuzlu. Nakon izviđanja terena pristupili smo samom gašenju požara. U protekli sat i pol smo izbacili otprilike oko 9 tona vode i trenutno radimo na dopuni goriva, nakon čega nastavljamo dalje do samog gašenja kompletnog požarišta. Otežavajuća okolnost je i samo trenutno stanje u kompletnoj državi Bosne i Hercegovine koju je prouzrokovala pandemija koronavirusa. Drugi helikopterski skvadron, pored toga, provodi prevencije kako u kompletnoj jedinici, tako i na terenu. To nas neće, naravno, spriječiti da izvršavamo i dalje misiju Brigade zračnih snaga, odnosno Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a koja se ogleda kroz pomoć civilnim strukturama vlasti u elementarnim nepogodama.
dok je jedan helikopter u H1H iz sastava drugog helikopterskog skvadrona Brigade zračnih snaga i protivzračne odbrane Oružanih snaga Bosne i Hercegovine bio angažiran na gašenju šumskog požara kod Tuzle, drugi je na zahtjev nadležnih civilnih institucija bio angažiran na gašenju požarišta na području Prozora. Angažiranjem svojih kapaciteta na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine, Oružane snage Bosne i Hercegovine pokazuju spremnost i u ispunjavanju zakonom propisane misije pomoći civilnim strukturama vlasti i stanovništvu u vanrednim situacijama. Opća skupština Ujedinjenih naroda je u decembru 2005. godine donijela rezoluciju o pomoći u protuminskom djelovanju, kojom je 4. april proglasila Međunarodnim danom svjesnosti o opasnostima od mina i pomoći u protuminskom djelovanju. Zato je 4. april prilika da se svake godine sumiraju rezultati ove značajne aktivnosti, a u Bosni i Hercegovini posebno, gdje još uvijek ima 2% sumnjivih površina pod minama i minsko-eksplozivnim sredstvima. Na ozbiljnost ovog problema ukazuje i podatak da je u Bosni i Hercegovini u posljeratnom periodu od mina i minsko-eksplozivnih sredstava stradalo preko 1750 osoba, od čega smrtno 614 osoba. Svi ovi podaci govore o važnosti programa edukacije o opasnostima od mina, koji već godinama uspješno realizira EUFOR u školama i lokalnim zajednicama širom Bosne i Hercegovine, a u suradnji sa Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući ovom programu, program edukacije o opasnosti od mina u proteklim godinama je prošlo oko 340.000 osoba, među kojima su bili i djeca vrtićkog uzrasta, osnovci, srednjoškolci, lovci, izviđači i građani sa područja gdje ima najviše površina zagađenih minama. Shvativši važnost ove vrste edukacije, iz nekih škola su sami od EUFOR-a i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine tražili da učenicima, ali i njihovim roditeljima, na prigodan način ukažu na opasnost od mina i minsko-eksplozivnih sredstava. Tako smo ranije govorili o jednom novogodišnjem humanitarnom zimskom bazaru u Sarajevskoj osnovnoj školi Osman Nuri Hadžić na Dobrinji, na koji je vijeće roditelja ove škole pozvalo predstavnike EUFOR-a i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine da edukacijom o opasnostima od mina budu dio programa. Veoma bitno, ne samo za djecu, nego i za roditelje, a samim tim i za nastavnike. Jer djeca će vidjeti, ali će isto tako vidjeti roditelji i dalje će konstantno govoriti djeci šta treba, na što treba da obrate pažnju, na što treba da paze kad god se kreću napolje. Zanimanje učenika, ali i njihovih roditelja za ovaj vid edukacije potvrdili su i predstavnici EUFOR-a i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Mi danas upozoravamo djecu na opasnosti od mina. EUFOR se inače već dugo godina bavi ovom aktivnošću zajedno u saradnji sa Oružanim snagama i svakako drago nam je što smo pozvani da još jednom damo doprinos i da se na jedan način i povežemo bolje sa lokalnom zajednicom. Izložili smo modele mina protiv tenkovskih i protiv pješadijskih neeksplodirana ubojna sredstva. Djeca su također upoznata sa svim minskim oznakama, sa kartom minske situacije Bosne i Hercegovine i također sa prigodnim poklonima od strane EUFOR-a. Također imamo kolege iz Oružanih snaga ovdje danas sa nama koji su dali svoj doprinos na ovom bazaru. Oružane snage Bosne i Hercegovine već dugo godina radi na edukaciji upozorenja na opasnost na mine širom Bosne i Hercegovine. Večeras nam je pripala izuzetna čast da posjetimo ovu školu, da svojim znanjem i vječem pokažemo da će svoje djeci šta znači opasnost od mine i od NUS-a i da znaju djeca kakva ih opasnost očekuje u slučaju da uđu u neobilježeno minsko polje. Ovoj vrsti edukacije o opasnosti od mina punu pažnju poklanjaju i u Deminerskom bataljonu Brigade taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Inače, sama aktivnost upozoravanja na opasnost od mina je sistematski planirana i odobrena od strane državnih organa Bosne i Hercegovine, a prezentacije i pokazni materijali su odobreni od strane vrhunskih eksperata iz oblasti psihologije i drugih lica upravljanja rizikom u datim situacijama. Kad je u pitanju protiminska akcija upozoravanje na mine, Deminerski bataljon ima 75 instruktora za upozoravanje na opasnost od mina, a tokom protekle godine za rad je bilo akreditovano 7 timova po 3 vojna lica koji su bili stalno na raspolaganju EUFOR-ovim LOT timovima i koji su u saradnji sa istim sprovodili ovu aktivnost po lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini.
Između ostalog, tokom protekle godine pripadnici ovih 7 timova su izvršili ukupno 16 aktivnosti koji su vezani za samo upozoravanje na opasnost od mina u Bosni i Hercegovini i samim tim upoznali kao i probudili svijest od ove opasnosti kod 1857 djece raznih uzrasnih dobi. Kao najznačajnija aktivnost po ovom pitanju je bio dječji festival koji se održao u mjesecu junu i koji je u sklopu istog omogućio edukaciju oko 1200 djece predškolskog uzrasta. EUFOR i Oružane snage Bosne i Hercegovine daju i značajan doprinos u deminiranju, a program deminiranja u Bosni i Hercegovini pomaže i Evropska unija, koja je njegovu realizaciju do sada pomogla sa 46 miliona eura. Mi se ne bavimo politikom. Mi doprinosimo miru i stabilnosti. Mi imamo podršku bez obzira na nacionalnu pripadnost. Mi smo vaši partneri. Mi smo najbrojnija međunarodna vojna organizacija prisutna u Bosni i Hercegovini. Mi vam pomažemo na putu ka Evropskoj uniji. Mi trčimo maraton, a ne sprint. Mi smo EUFOR. Mir, sigurnost, stabilnost. Ključ napretka Bosne i Hercegovine.